Od grada il tuče voćnjak će da strada. Tragovi od tinte, mastilo na prstu. Kompozitor sluša šta skladatelj sklada. Križ će uvek biti senka nekom krstu. Onaj ko ne vrijedi, a valjda i ne vredi. Pod nama kotači ko točkovi bruje. Januar u siječnju prozoro nam ledi, a do glazba svira, muzika se čuje. Osvjetljenje bljesnu, ko rasvjeta sinu, ravnatelj u fraku diriguje misu. I vekovi prođu. I stoljeća minu, ni hiljade više ko tisuće nisu. Ništica je nula kako god da gledaš. Istorija teče, pa nam povijest piše. Brzo jave nosiš, da telegram predaš. Vidiš ga da kija, čuješ kako kiše. Kupili mi hlače, pantalone imam. Dajem novo ćebe za polovnu deku. Izjavljujem sućut, saučešće primam. Popunjavam svesku, da popunim teku. Sedmice su kraće od tjedana dugih. Kad žarulja zgasne, sjelica zrači. Nauka je znanost važnija od drugih. Konačno je jasno šta napokon znači.